Nastavljamo sa 3. tačkom dnevnog reda, zaključak o zaduženju gradskih službi za pripremu izmjene odluke o usvajanju plana parcelacije dijela zone G1 u katastarskoj opštini Gabela KČ broj 877/8 KO Gabela. Zahvaljujem predsjedavajući. Hoćete li nam vi, gospodine Pažin, izaći malo protumačiti ovaj zaključak prije nego krenemo sa raspravom? Kolegice, nemojte s klupom komunicirati. Iznesite stav, pozovite kolegu, ali ne morate tako na ličnom nivou prozivati. Ja uopće ne prozivam, iznesite svoj stav, imate svoje vrijeme. Pred nama je zaključak. Tako. Ovdje je gospodin Pažin, pomoćnik gradonačelnice. Ja molim gospodina Pažina da izađe, da pojasni ovaj zaključak, pa ćemo onda ući u raspravu. Nemate interesa, jel? Ništa. Ok. Ja ću nastaviti. Zaključak o zaduženju gradskih službi za primjenu izmjene odluke o usvajanju plana parcijalizacije dijela zone G1 KO Gabela KČ broj 877/8 KO Gabela. Želim ukazati na ozbiljno i potencijalno nezakonito postupanje u vezi sa zahtjevom firme MO Nekretnine ili agencije, šta li je već, d.o.o. Mostar, koje upućuje na moguće malverzacije s državnom imovinom i pogodovanje pojedincima. Naime, u materijalima za ovu sjednicu imamo zaključak o pripremi izmjene odluke o parcijalizaciji u KO Gabela. Međutim, gospodine Pažin, prije nego što je taj zaključak uopće došao pred gradsko vijeće i prije nego što je o njemu glasano, vi ste već postupili po zahtjevu MO Nekretnina, izmijenili prijedlog plana parcijalizacije te ucrtali promjene u katastarski plan. Dakle, pročelniče Pažin, ovo što vi radite je, ne znam, ispada da je Darko Šimović, ne znam, svetac za ovo što vi radite. Ovo što ste vi uradili, da je pravne države, je direktno za zatvora. Proveli ste radnju koja zakonski pripada gradskom vijeću i to bez pravosnažne odluke. Postoji zakon koji jasno propisuje da se izmjene parcijalizacije mogu vršiti isključivo na osnovu odluke nadležnog tijela, to jest gradskog vijeća. I tek nakon objave u službenom glasniku. U ovom slučaju to se nije dogodilo. Zato s pravom postavljam pitanje po čijem nalogu ste izvršili promjene, na osnovu kojeg akta ili odluke i u čijem interesu, gospodine Pažin. Dodatno, prema dokumentima koji su javno dostupni i koje sam uspjela pronaći, 11. ožujka 2021. godine izvršila se dodjela nekretnina s pravom građenja na KČ 877/8 KO Gabela, te odmah nakon toga 27. travnja 2021. godine bio javni natječaj za prodaju nekretnina u vlasništvu grada Čapljine. I tu priča prestaje do 18. listopada 2023. godine kada je usvojena odluka o planu parcijalizacije zone G1 u KO Gabela na KČ 877/8. No ono što je zbunjujuće meni, da nigdje nisam pronašla da su agencija, tvrtka, šta li je, MO Nekretnine, vlasnik ili koncesionar navedenog zemljišta. U dokumentaciji koja nam je dostavljena ne postoji dokaz
o koncesiji, niti o vlasništvu, a i ne može da postoji jer se nalazi u vlasništvu grada Čapljine. Opet nezakonito. Previše je ovdje nelogičnosti i da bi stvar bila gora, zaista ovdje se radi o državnom zemljištu kojim se bez zakonskog osnova, evo završit ću misao pa ću izaći, pokušava raspolagati prenamjenom zemljišta i malverzacijama kojim se služite. Hvala. Kolegice, da li se neko javlja za riječ? Izvolite, kolega Jovanović. Zahvaljujem, gospodine predsjedavajući. Evo da ja pokušam odgovoriti kolegici Jelčić. U ovom postupku se radi o tome da postoje dvije vrste zona, a to su zone koje obuhvaća izrada regulacijskog plana i zone koje obuhvaća izrada plana parcelizacije. Za izradu plana parcelizacije je potrebno ažurna geodetska podloga ne starija od 6 mjeseci i prijedlog projektanta. Ovdje je bila donešena odluka o planu parcelizacije, kao što ste i sami spomenuli, i tu je došlo do izmjene granica parcela sa promjenom međusobnih površina, a sveukupna površina i vanjske granice parcele su nepromijenjeni. Do promjene titulara vlasništva i posjednika nije dolazilo, a to što investitor nije upisan kao korisnik, to je vjerovatno njegov propust. Evo, toliko od mene. Replika, kolegica Jelčić. Zahvaljujem predsjedavajući. Kolega Jovanoviću, ja volila da ste vi tvorili materijale ili da ste barem pokušali izbrojiti površine parcela, da ste barem toliko mogli uraditi i da ste pročitali, znači članak 2 ovoga zaključka gdje jasno piše: zaključak stupa na snagu 8. dana od dana objavljivanja u Narodnom listu grada Čapljine. Nemate pravo iscrtavati kako vama odgovara bilo šta. Tek kad se zaključak donese, usvoji na gradskom vijeću, onda imate pravo raditi takve stvari. Stoga predlažem da se točka skine iz dnevnog reda dok se vijećnicima ne dostavi sva potrebna dokumentacija. Pisano očitovanje. Mogu ja? Dobro. Tražim pisano očitovanje o postupku šefa katastra u predmetu parcelizacije u K.O. Gabela, te da se precizno navede po čijem nalogu i na osnovu kojeg pravnog akta su izvršene izmjene u katastru prije odluke gradskog vijeća ili prije izglasavanja ovoga zaključka. Privremena obustava svih aktivnosti po zahtjevu MO Nekretnina d.o.o. Mostar dok se ne utvrdi zakonitost postupanja i pravni status ovog zemljišta. Hvala lijepa. Zahvaljujem. Odgovor kolegici Jelčić. Pripremio sam se ja za ovu sjednicu i pročitao materijale, izbrajao površine, a vi ste možda trebali pitati u koju svrhu je potrebno usvojiti ovaj zaključak. Možda da investitori lakše dođu do potrebnih dozvola, a za izmjenu granica parcela on nije potreban. Objasnio sam u prethodnom obraćanju. Zahvaljujem predsjedavajući. Kolega Jovanoviću, meni je jasno da vi želite ovdje dočarati neku krivu sliku. Pa kad ste već dobro upoznati s ovim, ko je investitor? Kome je data koncesija? Kada je data koncesija? Na kojoj sjednici gradskog vijeća je data koncesija? Je li prodano ovo zemljište 2021. Je li data koncesija 2023. Tko je investitor? Tko su MO Nekretnine? Je li ovo gradsko vijeće odlučivalo o koncesiji za navedenu ovu parcelu? Kad ste se tako dobro pripremili za ovu točku, evo ja vas molim da izađete, pa da mi odgovorite. Investitor je onaj koji se javio na javni poziv, imao najbolju ponudu, zemljište nikad nije prodano, nego je investitor uzeo pod koncesiju sa pravom gradnje. Ja vas opet pitam, koje koncesije? Koje koncesije? Na osnovu kojeg javnog poziva? Na osnovu koje koncesije? Koje godine? Na osnovu čega? Tko je investitor?
Evo, vi me prosvijetlite već kad ste tako dobro upućeni u ovu točku. Molim vas da izađete da kažete kad je bila koncesija, kad je bio proveden javni natječaj za navedenu česticu i da kažete po kojim uvjetima je dodijeljena koncesija i šta grad Čapljina ima od ovoga što smo mi prodali, mislim dali pod koncesiju. Molim vas lijepo da izađete da mi odgovorite. O nazivima firme ili nazivima osoba, to jest imenima, neću pričati preko govornice, a grad Čapljina ima od toga da investitor uredno plaća svoje obaveze od dana kad je uzeo parcelu, to jest nekretninu. Jeste li vi svjesni da grad Čapljina daje na koncesiju gradsko, pod navodnim znakovima gradsko, jer je ovo zemljište prije nego što je prevedeno nelegalno na gradsko bilo državno zemljište? Jeste li vi svjesni da smo mi kao grad morali dati koncesiju ovoj osobi? Tko je osoba? Tko je dao koncesiju? Jesmo li mi kao gradsko vijeće dali? Je li bilo rasprave o ovoj nekretnini? Gradsko vijeće je otvoreno za javnost. Mi nećemo skrivati imena i prezimena. Zahvaljujem predsjedatelju. Evo kratka replika gospođi Jelčić. Meni je žao što se ovdje priča o imenima. Ja sam više puta sugerirao da mi se ovdje ne bi trebali... Naše je ovdje da se ispoštuju procedure, zakoni. Ovdje imate odlukom Gradskog vijeća grada Čapljine broj taj i taj od 18. listopada. Također, sve su točke bile na Gradskom vijeću, niste u pravu. Žao mi je što se bilo kakva investicija kod vas naziva pogodovanje. Ja ne znam po vašim nekim mjerilima kako bi grad se trebao razvijati, kako bi investitori trebali nešto napraviti. I uvijek se priča o zaradi. Ja ne znam nijednog investitora da bilo šta pravi i da bilo kakvu tvornicu otvara da ne misli na sebe i na zaradu. Ja ne znam nijednog da radi to za društveno dobro. Zahvaljujem predsjedavajući. Kolega Jurica, meni je zaista iz poniženja ulaziti u raspravu s vama jer nemojte istupati, kolegica, molim vas. Znači, vi konstantno umanjujete javnost. Kolegice, molim vas, nemojte vrijeđati. Nije ovo uvreda, ovo je naš jezik ima dovoljno epiteta koji možete... Koji naš? Sad je naš. Pa sve, materniči i bilo ima dovoljno epiteta da se može nešto izraziti, a ne vrijeđati. Nemojte iz klupe, kolega, kolegice, nastavite, izvinjavam se. Može. Kolega Jurica uporno pokušava svaljivati na Čapljinsku neovisnu stranku, na vijećnike Čapljinske neovisne stranke da koče razvoj. Gospodine Pažin, ovaj zaključak nije regularan. Vi ste toga svjesni. Znači, dostavite nam na sljedećoj sjednici koncesiju, tko je dobio navedeno zemljište. Kad je bila koncesija, kad je provedena koncesija? Zašto je obustavljena prodaja? Je li to državna zemlja, je li to gradska zemlja? Molim vas da pripremite za sljedeću sjednicu. Nemojte da ispada da Čapljinska neovisna stranka koči razvoj. Ne koči razvoj. Evo to ćemo pokazati sad što ćemo biti za gospodarsku zonu Tasovčića, koja ima nedostataka, ali ćemo biti za zbog otvaranja novih radnih mjesta. Solari nisu otvaranje novih radnih mjesta. Solari su pogodovanje pojedincima. Gospodine Pažin, šutite, blago me gledate, ne odgovarate mi ništa. Evo, hvala. Lijep pozdrav svima. Evo samo da kažem da predmetni zaključak nije pripremala moja služba, nego služba graditeljstva. I sve je rađeno što se tiče samog zaključka, priprema i sve ostalo da bi se mogle dobiti dozvole za solare. A predmetni lokalitet je namijenjen za solare. A što se tiče same parcelacije, mi pripremom u katastru nismo ništa nikome pogodovali. Znači, priprema se radi prema onome što je dostavio projektant temeljem njegovog zahtjeva, zato što predmetni lokalitet u samoj pripremi za prvu odluku nije dobro pripremljen. Znači, nisu imali geodetsku snimku i kad je urađena geodetska snimka,
temeljem geodetske snimke urađen je novi prijedlog za parcelaciju. Prijedlogom za parcelaciju mi u katastru ništa ne mijenjamo. Ne mijenjamo posjednika, ne mijenjamo u gruntovnici vlasnika, kakav je takav. Dobar dan ili večer. Čujem se ja i bez mikrofona. Ja ću znači samo kratko, samo ono što je vezano za službu prostornog uređenja i graditeljstva. TMO nekretnine, znači neki investitor je podnio zahtjev za drugačiju parcelaciju iz razloga što je izraženo njihovo mišljenje da stanje na terenu ne može se uraditi prema ranije urađenoj parcelaciji. Znači nije uopće problem u promjeni oblika parcela po ovom zaključku. Ja ne želim ulaziti šta je već provedeno, kako, na koji način, šta je dodijeljeno i na koji način je zemljište dodijeljeno. Točno je znači da se ovdje radi o jednoj zoni čije su granice nepromjenjive ovim zaključkom. Znači novom parcelacijom ne bi bile promjenjive granice zone. Međutim, odluke gradskog vijeća su obvezujuće. Služba prostornog uređenja i graditeljstva ne može izdati nikakav upravni akt dok se ne izvrši nova parcelacija. To nije moguće bez odluke gradskog vijeća. Vijećnici će odlučiti da li će se ići u izmjenu oblika i veličine parcele. Plan parcelacije je nekakav najniži prostorno-planski, da kažemo, dokument i jednostavno nepostupanje po odluci vijeća, promjena oblika i veličine parcele za službu predstavlja kazneno djelo. Znači nije moguće bez izmjene odluke gradskog vijeća. Zahvaljujem gospodine predsjedavajući, zahvaljujem pročelnici Bulum Bakalar, ali gospodine Pažin, proveli ste radnju, rečeno vam je i sada, proveli ste radnju koja zakonski pripada gradskom vijeću bez pravosnažne odluke. Članak 2. Zaključak stupa na snagu 8. dana od dana objavljivanja u Narodnom listu grada Čapljine. Zahvaljujem predsjedatelju. Što se tiče ove točke, ovdje piše da je ovo prijedlog plana parcelacije. Ovo je samo prijedlog, ovo nije već završena parcelacija, a što se tiče kluba HDZ-a, ova točka se može skinuti iz dnevnog reda ako neko misli da se ide u pogodovanje, nekom i nikakvih problema s tim nemamo. Može se skinuti i nek se nađe na sljedećoj točki dnevnog reda, nikakav problem nije. Hvala. Zahvaljujem predsjedavajući. Ja vas samo zamolila da za sljedeću sjednicu, znači dnevnog reda, uz zaključak dostavite i koncesiju koja je dodijeljena tvrtki ili agenciji MO nekretnine, kako bi mogli razmatrati taj zaključak sukladno zakonu. Kad je bila koncesija, kome je data koncesija, kao i provedbu postupka davanja te koncesije, ko je bio, možda gospodin Sokol ili ko je bio, nemam pojma tada, ili je i sada. Znači, molim vas, svu papirologiju vezanu za ovo zemljište da se dostavi u zaključak. Hvala lijepo. Hvala kolegice Jelić. Da li se još neko? Zaključujem raspravu i glasamo po prijedlogu kolegice Jelčić po članu 72 da se ova tačka skine sa dnevnog reda. Ko je za skidanje ove tačke sa dnevnog reda? Protiv? Suzdržan? Konstatujem da je ova tačka skinuta sa dnevnog reda sa 21 glasom za i 1 suzdržanim.